Na području duži kod Trebinja danas oko 11 časova vatra je zahvatila šumu i nisko rastinje. Nošena južnim vjetrom brzo se širi u pravcu grada Sunca. Manastir duži, kuće i skladište oružanih snaga za sada nisu ugroženi. Do 11 časova sa terena su stizale informacije da je stanje mirno, ali se situacija naglo preokrenula izbijanjem prvog plamena uz obilazni put Dražin do Duži. Dojava je vatrogascima stigla u trenutku kada su ugasili manji požar u naselju Perovića most. Taman smo to ugasili, dobili smo dojavu da gori na Dužima. Lijeva strana puteva je gorila kad smo došli, međutim sanirali smo tu lijevu stranu i borili se sa vatrenom stihijom s lijeve strane puta, međutim okrenivši se s desne strane neko je podmetuo požar koji je se razbio strahovitom brzinom uz vjetar. Evo sad radimo ovaj krak, ne znam dokle ćemo moći stići, ovo ide prema selu i prema manastiru, a ide i prema magacinskom prostoru vojske Bosne i Hercegovine. Jak požar okupio je sve raspoložive snage koje su uključene u gašanje i radnike elektrodistribucije koji nastoje da obezbijede stubove niskonaponske mreže. Bili smo pošli da vozimo vodu u selo Tule, okrenuli su nas ovamo na ispomoć za gašenje požara prema magacinima vojske BiH. Recite mi kako je stanje, možete li stići? Pa evo, mi pokušavamo svim snagama zajedno, pomažemo trebinjskim vatrogascima, vojska je došla, helikopter je pozvan, vidit ćemo šta će biti. Do popodnevnih časova veći dio požarne linije je zaustavljen i na kritičnim dijelovima dežuraju vatrogasne ekipe, očekuju pomoći pripadnika civilne zaštite. Naša vozila su sva u dimu, stalno kontaktiramo s njima. Evo, ja se nadam da ćemo se uključiti još civilna zaštita. Na liniji smo s helikopterskim servisom, vidit ćemo šta ćemo i kako ćemo, ali mislim da ćemo zaustaviti ovu stihiju. Za sada nije moguće procijeniti površinu koju je zahvatila vatra. Veliki problem, a što noćas može biti i ozbiljna prijetnja, jeste jak vjetar promjenjivog smjera koji mijenja i smjer kretanja vatre, zbog čega će ekipe vatrogasaca i oružanih snaga BiH morati da ostanu na terenu.